Dobro, dakle, današnji okrugli stol na kojem su govorili jedni najbolji sigurno ustavno-pravnih stručnjaka u zemlji, profesorica Sanja Barić sa Pravnog fakulteta u Zagrebu, u Rijeci, profesor Gardašević sa Pravnog fakulteta u Zagrebu, kao i profesor Podolnjak, ali isto tako dva politologa, odnosno profesora politologije koji se bave izbornim procesima, izbornim pravom, svi su bili složni u jednom. A to je da je ovo do sad neviđena opstrukcija parlamentarne procedure pri donošenju izbornog zakona, te da se ovo na ovakav način do sada u Hrvatskoj nikada nije dogodilo, kao niti u jednoj drugoj europskoj zemlji. Također potvrđeno je ono što smo isticali, a to je da ne postoji demokratska zemlja u kojoj opozicija ne bi minimalno u raspravama sudjelovala u postavljanju načela i kriterija kako će se doći do izbornog zakona. Ne postoji zemlja u kojoj ne postoji radna skupina, stručna radna skupina, plus oni koji predstavljaju i poziciju i opoziciju. Ne postoji demokratska zemlja u kojoj se ne postoji niti minimum dijaloga oko toga šta će biti ishod procesa izrade izbornog zakona. I to je danas apsolutno od svih stručnjaka podcrtano. Apsolutno od svih stručnjaka također rečeno da je jasno iz odluke Ustavnog suda da postoje dva kriterija koje treba poštovati, a to je i kriterij jednakosti glasa i kriterij koji govori da proces delimitacije izbornih granica mora biti takav da prati administrativne granice, postojeće administrativne granice županija i prirodnih cjelina. Također, istaknuli su stručnjaci da je Ustavni sud rekao isto tako, da se ne može, da zapravo izborne jedinice koje bi predstavljale, spajale tipa sjever Hrvatske i otoke ili jug Hrvatske, kao što je sada u sadašnjem prijedlogu slučaj, da bi predstavljale zapravo narušavanje onih ustavnih načela koje su u toj odluci istaknuli. Tako da je zaključak da je HDZ odlučio kršiti Ustav, da je odlučio kršiti sva demokratska načela, da se ne želi pridržavati preporuka Venecijanske komisije, a sve kako bi Andrej Plenković demonstrirao silu i dobio izborni zakon koji će isključivo pogodovati HDZ-u. Drago mi je da smo vidjeli da postoji širi konsenzus oko stvari koje smo isticali već prethodno i ono što sada slijedi u poziciji je da zajedno sjednemo i vidimo koje druge instrumente ćemo sada koristiti kako bi vratili proces, kako bi vratili ovaj proces u parlamentu gdje mu je i mjesto.